Situacija zdravstvena. Dobar dan, evo, lijep pozdrav svima. Nakon 4 mjeseca ponovno reprezentacija, opet Split. Čekaju nas dvije teške utakmice, dva velika izazova protiv jedne od najboljih, najvrednijih reprezentacija na svijetu. Međutim, naš motiv se zna, naša želja se zna, pokušati biti konkurentan, pokušati biti dobar i napraviti plasman na Final Four u Ligi nacija. Neće biti nimalo lagano. Francuska koja ima zaista sjajnu reprezentaciju, ovo je 6. utakmica u mom mandatu protiv njih. Veliki protivnik, veliki izazov, ali kao uvijek ja sam optimista i vjerujem da možemo biti konkurentni, da možemo biti ravnopravni i pokušati napraviti dobar rezultat. Ono što je nama jedan problema i njima je naravno kratko vrijeme, mi imamo danas okupljanje, očekujem da tijekom dana svi skupimo, da budemo svi na raspolaganju. Kao što znate od prije da nema Luke Sučića, da je otpao sa popisa, što je velika za nas šteta. Ostali bi trebalo biti svi u redu i mi ćemo kroz trening sutra napraviti nešto što mislimo za Francusku i više nema vremena, jer je nakon četvrtka samo su 2 dana za uzvrat. Brine li vas imalo situacija vezana za vratare? Znamo da nije idealna, Dominik nije 2 mjeseca do jučer, praktički samo jednu utakmicu branio, Kotarski je bilo malo bolestan, ajde Ivušić veliku većinu brani. Je li imate tu ovako kakvih dvojbi ili se zna redoslijed? Pa evo, prvi put imamo jedan problem s vratarima, zaista jedan realan problem da Livi nije branio već neko vrijeme, Kotarski ne brani, koji je bio njegova alternativa u Škotskoj, jedno što brani Ivušić, Labrović ne brani, tako da malo je to jedan problem zaista koji moramo danas razriješiti. Vidjet ćemo, u stožeru je puno vratara pa će ovdje znati kako reagirati, bolje od mene. Razgovarali smo već o tome i danas ćemo to ponoviti i vidjeti šta je najkvalitetnije. Naravno da imam podršku i vjeru u Livakovića, vidjet ćemo kako on stanje jučer branio, tako, ali nije baš najidealnije s njom. Da ne brane, to nije baš za vratare, to malo problem, ali evo, vidjet ćemo što ćemo danas napraviti. Zaista šteta za Luku Sučića ponovno da se ozlijedi pred ovo, samo kratko jeste li planirali možda neki predpoziv aktivirati ili ostaje? Ostaje ovako, tu je 20 igrača, ako danas bude neki problem da netko dođe sa nekakvom tegobom, onda ćemo reagirati. Imamo 20 igrača na raspolaganju, plus 3 vratara, nećemo zvati za sada nikoga, jedno ako danas neko ima problem. Kažem, za Luku Sučića mi je jako žao, prerano je počeo igrati utakmice s Realom, nakon toga sa Manchesterom i ozljeda se ponovo pojavila i nažalost pauza partija. Da je u reprezentaciju teško ući i zaista njih dva ima jedan kontinuitet igara i zadnje vrijeme osobito Ivanović jako dobro u Belgiji, Fruk u ovom trenutku nosi Rijeku, najbolji igrač Rijeke i Hrvatske lige, tako da su taj poziv zaslužili i opravdavaju ga svojim igrama. Oba su tu s nama, prvi put je, znam da je to jedan malo za njih jedan veliki iskorak, jedan veliki izazov, ali ja vjerujem da oni mogu nam pomoći i tu su da nam pomogu, vidjet ćemo situaciju. Ivanović može u poziciji špice, može pol lijevo, pol desno, dosta agresivan, dosta borben, podsjeća na one priješnje napadače tipa Olića, tipa Mandžukića, koji ima agresiju, koji ima trku, koji ima brzinu i on nam tu može sigurno biti koristiti, možda više van nego doma. Fruk ima isto svoju poziciju polu špice ili neko je bio čak u špici, znalac, može pomoći i evo, vidjet ćemo zaista za njih sigurno da je veliki korak dolazak u reprezentaciju, na njima je da ga opravdaju i da svoj status tu zadrže. Da ste se sastali, to je potvrđeno i od strane ljudi iz Saveza i od strane Marka. Možete nešto reći na tu temu više u vašem razgovoru, šta ste dogovorili, odnosno kako je protekao taj razgovor? Pa vi znate moj običaj da ja ne volim puno ništa komentirati, puno se miješati u bilo kakve druge stvari. Marko Livaja svojim igrama, svojim asistencijama, svojim golovima, svojim nastupima u Hajduku zavrijedio poziv u reprezentaciju, ima svoje mjesto u reprezentaciji. I to sam ja rekao. Poštujem njegovu odluku i ja se to neću miješati više oko toga. Žao mi, opet ću ponoviti, evo, ja poštujem odluku njegovu. S moje strane, osobno sam sve napravio što sam mogao napraviti i to je poštujem odluku, cijenim je i nama je fokus na Francusku.
utakmica i puno je tu svjetskih reprezentacija, nema koja iz tog topa nije bila, ali su bile utakmice u skupinama ili prijateljske. Ovo je natjecateljski najjača utakmica po meni u Hrvatskoj, slažete se. Je četvrtfinale jednog natjecanja gdje branite crvenu medalju. Nisam o tome razmišljao, sad kad sam posjetio malo, vjerojatno je četvrtfinale Lige nacija, ovako jaki protivnik, prije bilo u grupi, ovo je sad ipak kvalifikacijska utakmica, znači na ispadanje, ako ti tako kažeš kao novinar koji to pratiš, da to je, ja to ne pratim puno, ali evo, sad kao razmislim. Koliko je to dodatni motiv? Pa naravno motiv Final Four, meni prvome i svim igračima, jer zaista kad se, vi ste vjerojatno bili tamo, od tog Rotterdama, setite kako je to bilo dobro, kako je to bilo lijepo i borba za novu medalju, a ovo je to, znači probat napravi sve, budeš konkurentan. Francuska reprezentacija se stabilizirala, vratio se Mbappe ponovo u reprezentaciju, imali su jedan svoj kiks prije nekih utakmica koje nisu bile prave, dobili Italiju, zadnju 3-1 u Italiji, kad je bila ključna utakmica, prema tome velika reprezentacija, velika utakmica i pravi baš te za nas. U Splitu smo imali zaista, evo, prošli smo Rusiju, prošli smo Portugal, dakle imamo iza sebe nekakve lijepe stvari što smo napravili, te odlučne utakmice i tako smo izabrali Split za Francusku. Najveći broj gledatelja može biti na stadionu, 35.000, velika podrška i evo, očekujemo zaista da možemo opet u Splitu ponoviti dobre stvari. Ništa, zaboravili ste još jedan put Francusku. Ovo je druga utakmica s Francuskom. Dobro, mogu ništa. 1-1 i... Ništa, nema veze, dobro. Možda evo nastavno na